Kolegice Orešković, kakve vi riječi i optužbe izgovarate govoriti o današnjoj Hrvatskoj kao zemlji koja je gora nego kad su je okupirali najgori okupatori. Dajte, dragi građani, kolegice i kolege, saslušajte što je kolegica Orešković rekla. Današnji život u Hrvatskoj gori je nego u vrijeme stare Jugoslavije, u vrijeme NDH, u vrijeme Jugoslavije socijalističke, komunističke. Pa ako je zaista tako, ne znam onda kako je tamo bilo. Pa ovo, ja ne mogu vjerovati da danas netko u demokratskoj Hrvatskoj kaže da je Hrvatska danas gora nego što je bila u Kraljevini SHS ili u NDH ili u socijalističkoj Jugoslaviji i da je današnja vlast gora od svih tih okupatora. Pa ti ljudi prije nas su ubijali, zatvarali. Ti ljudi prije nas nisu dozvolili da vi ovako govorite. Pa kako možete takvo šta novim generacijama govoriti? Pa vi izokrećete hrvatsku povijest. Vi mlade ljude učite da oni prije koji su činili teške zločine, koji su ubijali zbog vjere, rase, nacije, političkog uvjerenja su bolji nego što je ovo danas. Pa ti mladi će dobiti potpuno, oni koji vas slušaju i slijede, dobiti potpuno krivu sliku o hrvatskoj povijesti. Ovo je vrlo opasno što radite.